Cijenjeni gledatelji Internet televizije Prvi TV, srdačan pozdrav. Tema ovog tjednih sportskih minuta je karate sport. Tim povodom naši današnji gosti su predsjednik sveučilišnog karate kluba Neretva, gospodin Zdenko Klepić, dobrodošli. Hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. S nama su i prvaci Balkana, Delfina Tadić i Mario Brkić, dobrodošli. Hvala. Gospodine Klepić, karate klub Neretva već dugi niz godina ostvaruje zapažene rezultate. Kako biste doživjeli ovu 2015. godinu koja je iza nas po rezultatima za sveučilišni karate klub Neretva? Rekao bih kao inače, mi u biti smo visoko rangirani po rezultatima, u biti svake godine donosimo, ako mogu tako reći, brojne medalje za grad Mostar, za Hercegovinu i za Bosnu i Hercegovinu, budući da donosimo medalje sa međunarodne scene. Tako da 2015. ne bih je razlikovao u odnosu na prethodne godine, budući da opet imamo evropske medalje. Evo, Delfina Tadić je osvojila broncu na evropskom prvenstvu. Imamo peto mjesto sa svjetskog prvenstva i brojne medalje sa balkanskih prvenstava, sa mediteranskih prvenstava. Prvaka Bosne i Hercegovine imamo puno, tako da i ekipno gledano smo rangirani drugo i treće mjesto u državi. Tako da, evo, u biti smo zadovoljni, tako da ne možemo se žaliti. Delfina, zlato na balkanskom prvenstvu. Mali osvrt na to natjecanje, kako si došla do tog odličja? Pa, na balkanskom prvenstvu, sad u Dubrovniku, imala sam 4 meča, nimalo laka. Konkurencija je onako bila teška, ali eto, uspjela sam savladati jer sam naporno trenirala. I evo, zahvalila bi se trenerima Klepiću i Zenku koji su uvijek uz mene. Mario, također zlatno odličje na balkanskom prvenstvu, tvoj osvrt na to ostvarenje. Pa radio sam kategoriju juniora do 76 kg, konkurencija je bila jaka, isto tako da hvala se trenerima Miroslavu i Zdenku Klepiću. Gospodine Klepić, dobili ste mastersko zvanje, crni pojas, 7. dan, koliko vam znači to priznanje? U biti prvo znači mi zato što smo ja i brat u paketu i što su to najviša zvanja u Bosni i Hercegovini u sportu, ali u biti to su rezultat rada. Znači to nisu priznanja, ja ih tako tretiram, ja u biti brat Miroslav. U paketu smo sva ova zvanja do sada i ostvarivali, dobivali. To je u biti priznanja ovim mladim ljudima koji su napravili rezultate, jer ti danovi visoko rangiran, u biti visoka zvanja u karateu se dobivaju za ostvarne rezultate. Mi smo do sada imali i svjetsku prvakinju, viceprvakinju svijeta, brojne osvajače u seniorskoj konkurenciji od Olivera Mandarća, Mate Odaka, Tonija Biokšića i mnogi drugi, do Damir Zadro i mnogi danas ovih mladi od braće Brkić, Delfina Tadić, Ivan Klebić i mnogi drugi, da ih ne nabran sad ili da ne bi nekoga izostavio. Znači oni su donijeli nama ta priznanja, jer priznanja su rezultat rada tih osvojenih medalja i onda dođu u biti za ukupan rezultat se daju ta visoka priznanja. Nama je priznanje to u biti kad donesemo neku medalju, ovo dođe samo po sebi. Drago nam je jer evo rekao bih ja i brate dobrog grada. Tako je, ali dobrog grada ukupno ovdje rezultat rada kluba. Delfina, znači zlato na balkanskom prvenstvu, 5. mjesto u svijetu, koji još rezultati su ostali za tebe u 2015. godini? Pa, ostalo su još 3. mjesto u juniorskoj konkurenciji na evropskom u Švicarskoj i naravno u 21 državno prvenstvo, prvo mjesto i kategorija seniorki koju sam ostvarila isto u državno prvenstvo. Ova je godina, znači 2015. bila stvarno sjajna u mojoj karijeri, nadam se da će još 2016. biti još bolja. Mario, tvoja neka ostvarenja osim ove zlatne medalje na balkanskom prvenstvu? Pa nemam ništa osim da sam prvak države u Bosni i Hercegovini. Nije to baš ništa. Pa dobro, pa, sad. Lijepo ostvarenje, Mario, svaka čast. Gospodine Klepić, vi ste i predsjednik Karate Saveza regije Hercegovina. Koliko je karate zastupljen na ovom prostoru? Koliko smo u možda zaostatku ili smo ravnopravni sa ostalim regijama, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego na širem prostoru regije? Ja bih rekao da smo mi ovdje napravili nešto dobro ili pozitivno u Hercegovini iz razloga jer smo nekako ujedinili snage, ujedinili smo tu našu želju, emociju, našu želju za ostvarenjem i dokazivanjem ili, ja bih rekao, mi stariji za pomoć ovim mladim ljudima. Specičnost je regije Hercegovine u biti nas ovdje u ovom, na ovom prostoru, budući da nastupaju naši za dvije reprezentacije, dio natjecatelja iz određenih klubova. Tako je, nastupa za reprezentaciju Hrvatske, dio za reprezentaciju Bosne i Hercegovine.
Hercegovine i jedni i drugi su zajedno rade, treniraju čak istog kluba, imate jedan reprezentativac Hrvatske, drugi reprezentativac Bosne i Hercegovine, ali evo, to je tako i to, ta nam je u biti mogućnost i donijela ove dobre rezultate. Imali smo svjetsku prvakinju iz Hercegovine za reprezentaciju Hrvatske, Jelena Pehar iz Čitluka, imali smo ove naše medalje sa evropskih prvenstava ovdje, tako da u biti jedan rad, to zajedništvo kroz ligu, dječju ligu Hercegovine koju smo pokrenuli, pa okrenuli smo, odgojili smo, rekao bih, i educirali brojne suce, treneri, imamo izbornika sa ovog prostora, imamo državnih sudaca, znači puno toga je, ali ja bih rekao, samo zajednički dobar rad svih ovdje u regiji, mi naprosto smo na neki način opredijelili se da jedino na takav način možemo, imamo izvrsnu potporu, moram istaknuti, od predsjednika Hrvatskog karate saveza, gospodina Stjepana Čelana, koji je jedno generalni tajnik Europske karate federacije. Ja bih rekao, imamo i razumijevanje, potporu, pomoć, a u biti ovdje u Bosni i Hercegovini mi smo se navikli nositi sa ovim što je, izborimo se kvalitetom, jer u reprezentaciji i za nastav reprezentaciju nemate ili ove ili one nacije. Pitanje je koje najbolje on nastupa i donosi medalje. Evo, mi smo na neki način ponosni u biti da naša djeca mogu nastupati i za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, za reprezentaciju Hrvatske. Mi jednako pripremamo, rekao bih, i za jedno i za drugo. Jednim dijelom ste odgovorili na moje sljedeće pitanje, no moram vas ipak pitati kakav je odnos lokalne zajednice, ne samo i vlasti, prema karateu i prema općenito sportu u Bosni i Hercegovini? Pa mislim da, s obzirom na ovu krizu, situaciju, ono kako jest, mi u biti nismo ni prezahtjevni. Ne mogu reći da nam ne pomažu. Sportski savez grada Mostara nam iziđe u susret, da nam dvoranu kad organiziramo natjecanje, pomogne nam nešto, ali ako gledamo, s obzirom na rezultate, nama je to, ja bih rekao, skoro nikakva ili veoma mala pomoć. Jer ako vi dobijete od Sportskog saveza 1000 maraka ili 2000 maraka za odlazak na svjetsko prvenstvo, a samo za jednog natjecatelja košta recimo 3500 maraka odlazak u Maleziju, a da mi iz kluba imamo 8 reprezentativaca koji su nastupali na svjetskom prvenstvu. Sad, za evropsko prvenstvo koje je naredni mjesec na Cipru i gdje imamo 9 reprezentativaca iz Mostara, iz kluba imamo tu još, ako gledam regiju Hercegovine, imamo iz Čitluka dio nastupa za Hrvatsku, imamo iz Širokog Brijega, nekoliko imamo iz Međugorja, nekoliko reprezentativaca, to su mladi klubovi, ali evo, znači, ja bih rekao, nije velika pomoć, ali svaka pomoć je dobro došla, tako da ne možemo, ili imamo određena poduzeća koja nam pomažu, Elektroprivreda ili Telekom ili Euroherc, ili da ne nabrajam sad pojedinačno, u biti su to poduzeća koja, ja bih rekao, ponešto pomognu, nama je svaka, tako je, nama svaka pomoć dobro došla, mi smo svima jako jednako zahvalni za svaku sitnicu, ali najveća pomoć u biti ide od roditelja. Roditelji najviše financiraju ovaj sport, to su pojedinačni sportovi. Bez roditelja sve ovo ne bi bilo moguće i rekao bi da mi nije brata Miroslava, koji on u biti najviše financira, srećom ili rekao bi zahvala Bogu, on je pomogao da ima određeni biznis, poduzetnike, u biti 80-90% isfinancira on svojim sredstvima. Evo, zahvala Miroslavu zaista na tome. Delfina, koliko dugo si ti u karateu, zašto si baš izabrala ovaj sport? Pa ja sam znači dugo, 8 godina u karateu. Nisam birala sama tvoj sport, već su me roditelji poslali. Zanimljivo je da sam na prvi trening otišla plaćući, ali kad sam vidjela da me to zanima i da je to nešto što volim, tako sam. Znači, pronašla se u karateu. Da, da. Mario, isto pitanje. Sljedeća situacija, isto trenira oko 10 godina i nagovor roditelja sam upisao sport i eto, ostao sam do danas. Gospodine Klepić, spomenuli ste sljedeće natjecanje, Evropsko prvenstvo. Kakva su očekivanja sveučilišnog karate klubu Neretva? Naša su očekivanja kao i obično. Mi, kako sam rekao, to volim reći na predavanjima, vezano za ostvarenje ciljeva. Ako postavljaš ciljeve visoko, nadati se da će ih možda i ostvariti. Ako ciljevi su nisko, onda će niski rezultati biti. Naši ciljevi su visoki. Mi u biti očekujemo od reprezentativaca koje imamo iz Mostara ili ako mogu reći iz Hercegovine ili ako proširim za reprezentaciju Bosne i Hercegovine i Hrvatske, ali evo, gledano na naš klub, očekujem da ćemo dobiti 2-3 medalje u Mostara. To je, ja bih rekao, izvrsno. Da se razumijemo, mi ne donesemo svaki put nekoliko medalja. Nekad donesemo jednu, a nekad donesemo 2, 3, nekada je 4. Prema tome očekivati je par medalja za Mostar. Koga očekujete medalje konkretno? Pa prvo, ako mogu reći, evo njih ovdje dvoje su, i Delfina, ona je prošle godine osvojila, da ne bih izdvojio nikoga, sve jedan naš natjecatelj iz kluba su spremni, u mogućnosti pitanje kako imaju taj dan rezultat. Znači, moguće i Ivona Čavar, i Veselko Brkić, i Katarina Sušac, i Iri Čor, svi oni u biti mogu, da ih ne izdvajam nikoga. Sad, nije
nijanse i trenutna taj dan kako su i psiha i kako rekao bi se poklopi i žrijeb, moram biti iskreni, nekada žrijeb je takav da u biti lakše ili teže doći do medalje. Ali znači sve jedno su sposobni i mogućnosti donijeti evropsku medalju. Ko će taj dan donijeti ili ovdje imamo iskustva, oni su donosili. Braća Brkić su donijeli sa evropskog prvenstva, Delfina je donosila, Ivona je donijela sa svjetskog prvenstva. Imamo iskustva, donosili su i ovi koji sad nastupaju. Ja očekujem da će biti bar jedna, ako mogu tako reći. Delfina, hoćeš li ti biti ta možda jedna koja ćeš osvojiti medalju na evropskom prvenstvu? Pa ja se nadam, eto, meni bilo drago da ja donesem, a i da moj kolega iz kluba, nije bitno, ja sam sretna i ako ja osvojim i ako moj kolega iz kluba osvoji, tako da... Mario, koliko biti znači za vas mlade ti odlasci na daleka putovanja diljem svijeta, koliko vam to znači za međusobno druženje, ne samo za postizanje vrhunskih rezultata? Pa znači baš puno, jer poznam puno prijatelja, ono, vidimo zemlje da nikad nismo učili prije i... Kakva je konkurencija u tvojoj kategoriji, nadaš li se time dalje? Evropsko prvenstvo. Pa konkurencija je jaka, mislim da je jedan iz svake kategorije, pa tako da mislim bit će baš to jako, ali eto, spremit ćemo se, imamo dva treninga dnevno i... Vjerujem da ćete uspjeti ostvariti svoje najbolje rezultate. Gospodine Klepić, možda za kraj razgovora poziv svim mladima da se uključe u rad sveučilišnog karate kluba Neretva. Pa u biti... Kako nas okuplja on članova? A imamo oko 200 članova. Mi smo biti okrenuti, orijentirani na kvalitetu. Ne idemo na masovnost, idemo na kvalitetu. U biti ono što nam dođe, pokušavamo odabrati od tih, u biti usmjeriti da u biti ostvaruju vrhunske rezultate. Nije poziv samo da se priključe sveučilišnom karate klubu, nego generalno sport. Sport je, mladi su najzdravije dio ovoga društva i sport je taj nešto što u biti čini im još boljima, još kvalitetnima. Prema tome je poziv da se priključe sportu bez obzira koji je to sport bio i ono što mi ističemo je obrazovanje. Mi nismo sport, u biti karate i to je poziv svima drugima. Mnogi karatisti su i uspješni studenti. Tako je, i uspješni studenti, ali u biti imaju karijere i u biznisu i u obrazovnim institucijama i imamo doktora povijesti, doktora ekonomije, raznoraznih drugih struka. U biti sport i obrazovanje jedno s drugim i onda bi da podrže i jedno i drugo. Idealna kombinacija. Tako je. Želim vam puno uspjeha u svemu tome, u vašem radu na fakultetu, tako i u sveučilišnom karate klubu Neretva i puno uspjeha na evropskom prvenstvu. Hvala. Hvala vam još jednom. Hvala. Vam poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i lijep pozdrav.